Ovo isto sam inicirao 2014. godine u vrijeme poplava i federalna vlast nam je tada izašla u susret. To nas je 2014. godine spasilo od kolapsa jer se radi o značajnim sredstvima. Ovu inicijativu podržavaju svi gradonačelnici i načelnici s kojima sam razgovarao, a gradonačelnici i načelnici Unsko-sanskog kantona su je već napisali i uputili prema federalnoj vladi. Svjestan prezauzetosti vlade Federacije Bosne i Hercegovine, sačinio sam tekst sa mojim timom, tekst zakona ili uredbe sa zakonskom snagom i danas uputio vladi Federacije BiH i Federalnom štabu civilne zaštite.